Nastavljam dalje sa zadacima vezanim uz strujni krug. Dva trošila različitih otpora spojena su serijski na izvor istosmjernog napona. Koja je od navedenih tvrdnja točna za taj strujni krug? Dakle, ponavljam, dva trošila različitih otpora spojena su serijski na izvor istosmjernog napona. Imamo R1, R2 i izvor napon, dakle R1 je različit od R2. Pod A. Napon je jednak na obama trošilima. To nije istina. Bila bi istina, znači ako ovdje U, ako ovdje stavimo voltmetar, ovdje će biti nekakav U1 pad napona na prvom, ovdje će biti U2 pad napona na drugom, tako da je U jednako U1 plus U2. Međutim, ako R1 nije jednak R2, onda ni U1 nije jednak U2. Napon je najmanji na trošilu najvećeg otpora. Struja je najmanja kroz trošilu najvećeg otpora, ajmo vidjeti ovog zakona, i jednako U kroz R. Budući da su serijski spojena ta dva otpornika, struja kroz prvi otpornik je jednaka struji kroz drugi otpornik. Dakle, ako je otpor, U će biti I puta R, pad napona na otporniku. Napon je najmanji na trošilu najvećeg otpora. Nije. Što je otpor veći, to će napon, odnosno pad napona, biti na otporniku veći. Dakle, ovaj B, da je napon najmanji na trošilu najvećeg otpora, nije točno. C. Struja je najmanja kroz trošilo najvećeg otpornika. Nije istina. Struja je najveća kroz trošilo najvećeg otpornika, jer... Samo malo. Struja je najmanja kroz trošilo najvećeg otpora. Tako je. Znači, ako je otpor najveći, struja je najmanja, jer je otpor u nazivniku, znači točan je odgovor C. Ide, samo malo, struja je jednaka kroz oba trošila, točan je odgovor D. Zabuna. Dakle, struja je, ne može biti veće, jednako U kroz R, ali U se mijenja za 1, imamo U1 i imamo U2, tako da je struja ista. Ovo bi vrijedilo da je struja najmanja kroz trošilo, ja se isto znam zabuniti, da je struja najmanja kroz trošilo najvećeg otpora, kad bi otpornici bili spojeni paralelno. Budući da su oni serijski, struja je i 1 je jednako i 2. A obrnuto, kad bi bili paralelno, onda bi U1 bio jednako U2, a I1 plus I2 bi bio jednak I. Koja je mjerna jedinica za električnu otpornost? Otpor žice duljine L i površine presjeka S je jednak Rho, gdje je Rho električna otpornost, L kroz S. Dakle, otpor je proporcionalan duljini žice, što je dulja žica, to je veći otpor, ali što je površina presjeka veća, više elektrona lakše može prolaziti, pa je otpor manji, odnosno otpor je obrnuto proporcionalan površini, a proporcionalan površini presjeka žice, a proporcionalan duljini žice. A Rho je konstanta proporcionalnosti koja naravno ovisi o vrsti metala od kojeg je ta žica izrađena.
Pitamo se koja je mjerna jedinica za ovaj ρ električnu otpornost. ρ je jednak, kad malo matematički to pomnožimo, podijelimo kako spada, S puta R kroz L. Koja je jedinica? Koje će jedinice biti? To će biti metar na kvadrat ohm kroz metar. Metar i metar na kvadrat se krati i ostaje ohm metar. Ponuđene su odgovori ohm, ohm metar, ohm kroz metar, ohm metar na kvadrat. Točan odgovor za mjernu jedinicu električne otpornosti ili specifični otpor, kako se to nekad zvalo, je ohm metar. Još jedan zadatak sa električnom otpornosti. Dva bakrena vodiča imaju jednake duljine. Dakle, L1 je jednako L2. Omjer polumjera poprečnih presjeka tih vodiča, R1 naprema R2, je 1 naprema 5. Kako se odnose otpori tih vodiča? Što je R1? R1 je ρ cu bakra puta L 1 kroz S1. A R2 je ρ cu puta L2 kroz S2. Pitamo se koliki je omjer R1 kroz R2. R1 kroz R2 će biti ρ cu. L1 je jednak L2 i to možemo pisati L kroz pi R1 na kvadrat, to je površina presjeka, kroz ρ cu L kroz pi R2 na kvadrat. To je površina, znači kružni presjek. I što imamo? Rho i rho se krati jer isti materijal, L i L se krati ista duljina, pi konstanta se krati i dobijemo da je R1 kroz R2 jednak R1 mali radijus na kvadrat kroz R2. Dakle, R1 kroz R2, vanjski sa vanjskim, unutarnji sa unutarnjim, biti će R2 na kvadrat kroz R1. Budući da je R1 naprema R2, 1 naprema 5, R1 otpor naprema R2 biti će R2 na kvadrat naprema R1, biti će 25 naprema 1. 5 na kvadrat kroz naprema 1 na kvadrat. Bakrena žica duljine 1000 metara ima otpor 1 ohm. Kolika je masa te žice? Otpornost bakra je, napišem podatke, L jednako 1000 metara. R jednako 1 ohm. Rho jednako 1,7 puta 10 na minus 8 ohm metara. A gustoća ρ jednako 8900 kg metara na minus 3.
Namjerno sam ovako napisao, imamo dva ro, grčka slova ro, dakle, bez obzira što u fizici koristimo slova latinice i grčka slova, veličina koje mjerimo ima više nego što ima slova, pa se često isto slovo koristi za različite, za različite veličine ili jedinice. Tako i ovdje. Ovaj ro je električna otpornost, a ovaj ro drugi je specifična gustoća. Pitanje glasi M jednako upitnik. Kolika je masa? Kako ćemo to izračunati? Dakle, moramo paziti ove šta nam koji ro predstavlja. Ovaj ro, stavit ćemo ro R i ovo ro M, ipak da. Znači, gustoća, masa kroz volumen, a ovdje specifični otpor, odnosno električna otpornost. R je jednako rho R L kroz S, a rho M je, pardon, je M kroz V, odnosno masa će biti rho m puta v. A tu žicu možemo zamisliti kao jako dugački valjak. A volumen valjka će biti, znači rho m da pišemo, puta l puta s, gdje s površina presjeka. Dakle, gustoću bakra imamo, duljinu imamo, ali nemamo površinu. Ali zato imamo otpor, duljinu i specifičnu otpornost, odnosno električnu otpornost, pa možemo izraziti S. S će biti rho otpornost, električna otpornost, L kroz R. I onda će masa biti rho m puta rho r l puta l l na kvadrat kroz r. Dakle, kad ovaj S ubacimo u ovu formulu, dobijemo ovo. To je sad kad uvrstimo 8900 puta 1,7 puta 10 na minus 8 puta 10 na 6 kroz 1. I to kad se pomnoži, dobije se 151 kg. Koliki je ukupni otpor dvaju paralelno spojenih otpornika od 2 ohma koji se nalaze u strujnome krugu? Zanemarite izvor otpora. Dakle, imamo dva paralelno spojena otpornika od 2 ohma koji se nalaze u strujnom krugu. Pitamo se koliki je ukupni otpor, zanemarimo izvor otpora. Otpor za serijski spoj otpornika, ukupan otpor se jednostavno zbraja, a za paralelni spoj se zbrajaju recipročne vrijednosti i ukupan otpor je jednak zbroju recipročna vrijednost ukupnog otpora jednaka je zbroju recipročnih vrijednosti otpora. Znači 1 kroz 2 ohma plus 1 kroz 2 ohma jednako 2 kroz 2 ohma. 2 i 2 možemo kratiti, pa 1 kroz RU je jednako 1 kroz 1 ohm, odnosno RU jednako 1 ohm.
Sad imam mobitel crtež. Koji je otpor RAB žičanog okvira oblikovanog kao što je prikazano na crtežu? Sad ću ja taj crtež crtati. Dakle, imamo točku A, točku B. Ovaj dio ima 50 ohma, ovdje je 100 ohma i ova grana ima 100 ohma. Pitamo se koliki je ukupni otpor RAB. Najprije gledamo ovaj otpor, to ćemo nazvati R crtano. 100 ohma je serijski spojeno sa 100 ohma, znači R crtano će biti 100 plus 100, to je 200 ohma. Ovaj otpor od 200 ohma i ovaj otpor od 50 ohma spojeni su paralelno, a to vidimo po točkama gradanja. To znači da će 1 kroz RAB biti 1 kroz ovih 50 ohma plus 1 kroz 200 ohma. Zajednički nazivnik možemo staviti do 200 ohma. Gore će biti 4 plus 1, to je 5. To je 5 kroz 200 ohma, odnosno 1 kroz 40 ohma je 1 kroz RAB, odnosno RAB je 40 ohma. Sad imamo opet jedan grafikon drugim. U kroz V i kroz A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0, 20, 40, 60, 80. I vidimo zgodno je odabrati neke točke u ovom grafikonu za koje vidimo da su jasna vrijednost. To je ova točka, 10 volti 2 ampera, 20 volti 4 ampera, 30 volti 6 ampera. Jedan polupravac, a drugi vidimo da imamo na 30 volti 1 amper, 60 volti 2 ampera. Znači imamo ovu točku tu i ovu točku tu, to je zgodno da odaberemo. Ovo je 30 volti. Tekst glasi, na grafu je prikazana ovisnost jakosti struje I o naponu U za dva vodiča. Koliko bi iznosio ukupni otpor serijskog spoja tih dvaju vodiča? Dakle, I jednako U kroz R. Ovo ćemo nazvati 1, ovo ćemo nazvati 2. Znači, I1 je U kroz R1, I2 je U kroz R2.
2. S tim da ćemo za U odabrati tu gdje je situacija jasna, U ćemo uzeti da je 30 volti. R1 će onda biti U kroz I1, a R2 će biti U kroz I2. U kroz I1, koliki je I1? I1 je 6 ampera, a U je 30. Znači to će biti 30 kroz 6, ohma, 30 prijenosa 6, to je 5 ohma. A R1 će biti 30 volti kroz I1. Pardon, krivo sam napisao, ovo je R1, a ovo je R2. Iako nema veze u rezultatu, će to biti isto. Dakle, R2 će biti 30 volti, a struja je 1 amper, to će biti 30 ohm. Ako su te dvije žice spojene serijski, onda je ukupni otpor R ukupno se jednostavno zbraja R1 plus R2 i to će biti 35 ohma. Opet jedna slika. I1, I2, I3. R1, R2, R3. I ovdje je ampermetar. Tekst glasi, na crtežu je prikazan dio strujnog kruga. Omjer otpora je R1 naprema R2 naprema R3 jednako 1 naprema 2 naprema 4. I3 je 3 ampera. Pitanje je koliku struju pokazuje amper. Dakle, I jednako upitnik. Naravno, znamo da zbog zakona očuvanja naboja, odnosno zbog Kirchhoffovog pravila, I mora biti jednak I1 plus I2 plus I3. Kako ćemo naći I1, I2, I3? I3 nam je poznato. Nemamo nikakve numeričke vrijednosti za R1, R2, R3, imamo samo njihove omjere. Pa, zato ćemo priču pojednostaviti. R1 ćemo uzeti da je x, ohma, R2 će onda biti 2x, a R3 će biti 3x ohma. I je U kroz R. Međutim, mi ne znamo ni napon. U kroz R. I1 će biti U kroz R1, I2 U kroz R2, I3 U kroz R3. Ali I3 znamo. Znači, 3 ampera je U kroz R3. A R3 je 3x. Iz toga dobijemo da je U kroz X pardon, R3 je 4X. Dakle, U kroz X će biti 4 puta 3, bit će 12 ampera. Dakle, iako ne znamo otpore, iako ne znamo ni ovaj napon, u biti iz ove informacije koliki je I3, znamo da je omjer napona i tog nepoznatog otpora 12 ampera. Što je sa I2? I2 će biti U
kroz R2. A to će biti U kroz 2x. U kroz x je 12 ampera, pa će to biti 12 ampera kroz 2. I 2 će biti, znači i 3 je 12 ampera, i 2 će biti 6 ampera. A i 1 će biti U kroz x, a to je, znači U kroz x je 12 ampera, ali i 3 je 3 ampera, je tako. I 3 je U kroz 4x, znači 12 plus 4, kroz 4 to je 3 ampera. I 1 će biti U kroz x, to je 12 ampera. Znači i ukupno će biti 12 ampera plus 6 ampera plus 3 ampera i će biti onda 12 plus 6 je 18 plus 3 je 21 ampera. Otpornici otpora 4 ohma, 8 ohma i 8 ohma spojeni su u strujni krug zajedno s izvorom napona od 8 volti. Kako je prikazano na schemi? Kolika struja teče kroz otpornik otpora 4 ohma? Dakle, strujni krug izgleda ovako. 4 ohma, 8 ohma, 8 ohma, 8 ohma i ovdje U jednako 8 volti. Pitamo se kolika struja teče kroz otpornik otpora 4 ohma. Pitamo se u stvari kolika je struja I. Ako nađemo ukupan otpor ova dva paralelno spojena otpornika, jedan kroz R, stavit ćemo to R crtano, je 1 kroz 8 ohma plus 1 kroz 8 ohma, to će biti 2 kroz 8 ohma, odnosno 1 kroz 4 ohma. R crtano je dakle 4 ohma. A ovdje je isto 4 ohma. To znači da će R ukupno biti, ovaj R crtano i ovaj otpornik su spojeni serijski, pa će ukupan otpor biti 4 plus 4, 8 ohma. Kako je I ukupna struja je kroz 4 ohma prolazi ukupna struja, onda se ovdje grana u I1 i I2 i to budući da su isti otpornici, pola struje ide kroz ovaj gornji otpornik, pola kroz donji. Pitamo se kolika je ukupna struja, odnosno struja koja prolazi kroz otpornik od 4 ohma. I jednako U kroz R ukupno, to je ukupna struja, to će biti 8 volti kroz 8 ohma, a to je točno 1 amper.
Ja ću tu sad zaustaviti.